Izvolite. Zahvaljujem poštovani potpredsjedniče Hrvatskog sabora, poštovani državni tajniče. Izmjene i dopune Zakona o pružanju usluga u turizmu, kao što ste i uvodno naveli, odnose se na dva postupka koja Europska komisija vodi protiv RH. Prvi je Direktiva 2015/2302 o putovanjima u paket aranžmanima i povezanim putnim aranžmanima u odnosu na vaučere, a drugi je Direktiva 2006/123 o uslugama na unutarnjem tržištu te Direktiva 2005/26 o priznavanju stručnih kvalifikacija u odnosu na reguliranu profesiju turističkih vodiča. Ono što je bitno napomenuti je kako Europska komisija u posljednjoj fazi pred pokretanje postupka na sudu za slučaj vezan za vaučere. Osim nas, samo je još jedna europska zemlja nije ispunila tražene uvjete, stoga ukoliko ne usvojimo ovaj zakon, to znači da bi već u travnju imali protiv nas pokrenut postupak na sudu. Za vodiče u ovom trenutku nemamo pokrenut nikakav postupak, iako je zaočekivat da bi isti mogao biti pokrenut u idućih par mjeseci. Iznimno je važno da se pitanje vaučera čim prije riješi. Naime, jasno je kako su agencije uzele novac za određene aranžmane i isti nisu vratile. Nisu ga mogli vratiti prvenstveno jer više nije bilo financijske likvidnosti da to naprave. A istovremeno, vrlo vjerojatno su se i oni sami imali troškove uplata prema trećim društvima i realizaciju povrata tih troškova nisu ostvarili. Dakle, tu prvenstveno mislim na hotelijere u odnosu na potrebu plaćanja rezervacije smještaja. Ono što uistinu zvuči zabrinjavajuće je pitanje kako će agencije nakon usvajanja ovog zakona moći izvršiti obveze prema svojim klijentima. Kako ne bi došlo do financijskog sloma turističkih agencija, Vlada Republike Hrvatske donijela je odluku o usvajanju programa dodjele državnih potpora sektorima turizma i sporta u aktualnoj pandemiji COVID-19. Ovim programom osigurava se financijska podrška poduzetnicima koji obavljaju djelatnost u sektoru turizma i sporta radi ublažavanja posljedica krize uzrokovane pandemijom koronavirusa na njihovo poslovanje. Program će provoditi ministarstvo u suradnji sa HBOR-om i HAMAG-BICRO-om uz državna jamstva od preko 1,5 milijardi kuna. Ono što je iznimno važno je da potpore uistinu i dobiju turističke agencije koje će morati izvršiti povrat novca. U protivnom će doći do kolapsa turističkih agencija i propadanja mnogih turističkih agencija na području Republike Hrvatske. Nikako ne možemo smatrati da je u redu zadržati kod sebe novac građana, da usluga nije pružena. Međutim, istovremeno imamo agencije koje nisu krive jer nisu mogle pružiti uslugu, a koju su prilikom ugovaranja aranžmana također ugovorile sa trećim osobama, odnosno društvima. Stoga je iznimno važno da agencije uživaju punu podršku resornog ministarstva i Vlade Republike Hrvatske, a sve kako bi se premostilo vremensko razdoblje do punog početka funkcioniranja turističkog tržišta. Što se vodiča, s druge strane, tiče, najviše smo danas i raspravljali o vodičima. Tu moram posebno istaknuti kako se pokretanje postupka protiv Republike Hrvatske isti su inicirali slovenski vodiči, jer su smatrali nepravednim da ne mogu biti turistički vodiči u Republici Hrvatskoj, a što mogu u drugim zemljama Europske unije. Dio smo Europske unije i moramo se uskladiti sa regulativama koji propisuje Europa. Međutim, iako smatram da ovaj dio u zakonu treba mijenjati i prilagoditi regulativama Europske unije, mišljenja sam da predloženi dio zakona koji se odnosi na vodiče nije do kraja dobro razrađen. Ovdje se radi o prvom čitanju i smatram normalnim da možemo o istome diskutirati, raspravljati i nuditi rješenja. Naime, postoji mogućnost kako ćemo zaštititi naše vodiče. Smatram da je važno istaknuti kako su turistički vodiči hrvatski brend, kako upravo oni svojim znanjem obogaćuju turističku ponudu svakog grada. Stoga nije svejedno tko će i kako voditi grupe u zaštićenim lokalitetima. Ili uistinu mislite da je moguće u par mjeseci položiti ispit za turističkog vodiča i voditi primjerice pregled grada Dubrovnika? Jer mi želimo pružiti visoko kvalitetnu uslugu gostima koji posjećuju zaštićene lokalitete ili ćemo u budućnosti dobiti ispod prosječne vodiče koji će jednostavno biti jeftiniji,
a onda će i povijest koju će pričat biti ispričana ispod razine koju gosti koji posjećuju zaštićene lokalitete očekuju. Cijeli svoj radni vijek radim u turizmu. Počeo sam od nošenja kufera, pratitelja putovanja, predstavnika agencija, voditelja operative u turističkoj agenciji, voditelja poslovnice, direktora itd. Dakle, mogu reći da razumijem jako dobro ovaj sektor. Uvijek, ali uvijek je postojala ključna razlika između pratitelja putovanja i lokalnog vodiča. Otkad radim, lokalni vodiči isključivo vode zaštićene lokalitete, to je primjerice u Dubrovniku samo povijesna jezgra grada Dubrovnika. Iz svih gore navedenih razloga smatram da ovaj prijedlog zakona u drugom čitanju mora sadržavati sljedeće komponente. U članku 70 treba stajati, osim već navedenog, na ili u zaštićenim cjelinama lokalitetima turistički vodič može pružati usluge ako prethodno položi posebni dio stručnog ispita za zaštićene cjeline lokalitete po regijama. Ministar pravilnikom propisuje popis zaštićenih cjelina po regijama uz prethodno mišljenje ministara nadležnih za kulturu, poslove zaštite prirode, ali i ministra branitelja za lokalitete koji su vezani za Domovinski rat. Nadalje, u članku 73 treba stajati, osim predloženog, i sljedeće, stavak 3. Da zna jezik na kojem će pružati usluge turističkog vodiča razine B2 prema stupnjevima zajedničkog europskog referentnog okvira u razumijevanju i govoru i poznaje hrvatski jezik razine B2 prema stupnjevima zajedničkog europskog referentnog okvira u razumijevanju i govoru. Ono što ovdje posebno želim napomenuti je činjenica kako je Europska komisija vezano za segment obrazovanja vodiča jasno istaknula sljedeće. Obrazovna su pitanja u nadležnosti zemalja članica. U granicama nediskriminacije, proporcionalnosti svaka država članica može sama zakonski uvjetovati pristup određenom zanimanju, posjedovanjem određene stručne kvalifikacije, te utvrditi razinu potrebnog znanja, a primjeri kako druge zemlje EU to reguliraju su sljedeći. U Grčkoj se primjerice iste organizacije svake 3 godine održava ispit za vodiče, 30 do 35 polaznika, obrazovanja itd., a obrazovanje traje 3 godine. Malta, obrazovanje traje 2 godine, full time ili 3 godine part time, odnosno 250 nastavnih sati. Mađarska, obrazovanje traje 1 godinu dana. Litva, 250 nastavnih sati, 2 godine. Cipar, obrazovanje traje 1 godinu dana. Dakle, ukoliko Ministarstvo turizma uvaži navedene prijedloge, ispoštovat ćemo sve tražene regulative Europske komisije, ali ćemo istovremeno prepoznati i autentičnost lokalnih vodiča kao najboljih poznavatelja povijesti zaštićenih lokaliteta. Vjerujem i nadam se da će na drugom čitanju ovaj moj prijedlog biti uključen. Zato i očekujem od svih kolega zastupnika da ćemo podržati prvo čitanje izmjene zakona, jer tek na drugom čitanju dolazimo do onog stupnja gdje očekujemo da resorno ministarstvo prihvati sve prijedloge i sugestije. Jer nije sramota reći da želimo, da, želimo zaštititi naše hrvatske vodiče, ali sukladno zakonima Europske unije, ne na uštrb štete Republike Hrvatske da plaćamo neke kazne, već u okviru zakonske regulative, što najbolje možemo napraviti, naravno, kroz pitanje obrazovanja, jer to pitanje je Republici Hrvatskoj dano da sama rješava. I tako ćemo zaštititi naše vodiče. Ponavljam, vjerujem i nadam se da ćemo na drugom čitanju ovaj moj prijedlog uključiti u konačni prijedlog zakona, a ukoliko to tako i ne bude, ja već danas mogu najaviti da ću podnijeti amandman sukladno već prethodno izrečenom i vjerujem da ćemo onda doći do onog što želimo, dakle zakona koji je pravičan, koji je ispravan po europskim regulativama s jedne strane, s druge strane zakona koji štiti hrvatske vodiče kao ljude koji dižu kvalitetu hrvatskog turizma i koji pričaju onu priču sa punom strasti na način kao što su to radili cijeli niz godina do sada. Hvala lijepa.